Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji održat će se u Splitu i Solinu 15. i 16. rujna. U susretnom radosnom okupljanju obitelji pitali smo domaćine kako teku pripreme, kako se prijaviti, te što taj događaj donosi obiteljima, crkvi i našem društvu. Uz temu obitelji ove godine imamo dva događanja. Jedan na svjetskoj, drugi na nacionalnoj razini. U Dublinu svjetski susret obitelji okupit će brojne obitelji. Svoj dolazak najavio je i Papa Franjo. Dok će se kod nas u Splitu i Solinu u rujnu održati treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji. Koja je posebnost tih susreta? Pa evo, sigurno da ovi svjetski su počeli ranije prvu organizaciju Papinskog vijeća za obitelj na poticaj svetog velikog pape Ivana Pavla II. I to se onda nastavilo svake tri godine na različitim kontinentima. Pa evo i to je bio nekakvi poticaj kad se išlo i na organizaciju prvog nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji i da se neke poveznice tu stvore. Tako je sada ispalo da se to događa u istoj godini jer su i kod nas trogodišnji ciklusi. Ali evo, svjetski taj susret stvarno je nešto, jedno posebno događanje, okupi se veliki broj ljudi. Dakle, postoje ova događanja na koje je Sveti Otac obično nazočan, ako je u mogućnosti. To je festival obitelji koji se događa u subotu na večer, gdje obično tu budu svjedočanstva, budu glazbeni elementi, razni drugi, već kako koji organizator osmisli. U svakom slučaju jedno slavlje obitelji, jedno prekrasno iskustvo. A onda sutradan u nedjelju je završeno veliko euharistijsko slavlje. I to će biti tako i na svjetskom i na našem nacionalnom u Splitu i Solinu. No razlika je u tome što na svjetskim susretima prethodi taj teološko-pastoralni kongres, trodnevni, gdje se zapravo obrađuje jedna tema. Tako da evo, svjetski susret obitelji ima nosivu temu Evanđelje obitelji, radost za svijet, a zapravo povezano je sa postapostolskom pobudnicom Pape Franje, radost ljubavi, pa evo to se je tako išlo povezati, tako je i službena himna susreta isto na tome tragu i kateheze koje su pripremljene za svjetski susret obitelji također obrađuju pobudnicu Amoris Laetitia. Uz taj kongres tu bude i do 20.000 ljudi se očekuje, dakle iz svih krajeva svijeta, obitelji koje zapravo su aktivne u pastoralu braka i obitelji i kao tako je i dakako voditelji velikih pokreta, udruga, zajednica na svjetskoj razini koji su najčešće među predavačima. Tu se dobije zapravo jedan sadržaj dobro obrađen koji se onda može prenijeti, svako ko je došao to može prenijeti u domovinu svoju i pokušati primijeniti koliko je moguće. I ono što se zadnjih godina sada radi, ove godine recimo u Dublinu će biti paralelno još kongres za djecu u dobi od 5 do 12 godina i kongres za tinejdžere, dakle od 13 do 18. I oni su išli samim tim da i kod prijava i kroz kotizacija za djecu, odnosno računa se sve do 18 godina, nema kotizacije, dakle besplatno je što se tiče samog sudjelovanja na tom kongresu. Vratimo se mi na nacionalnu razinu. Eto, Papa Benedikt XVI i njegov apostolski pohod Hrvatskoj 2011. godine bio je u svezi s prvim nacionalnim susretom hrvatskih katoličkih obitelji. Pa kako se to dogodilo? Pa evo zapravo, ovo što sam spomenuo, ovi svjetski susret i ono sve što se događa s obiteljima, izazovi pred koji je ona stavljena, koji su sve brojniji i sve teži, ponukali su i djelatnike pastorala braka i obitelji u Hrvatskoj. Prije svega tu je Vijeće za obitelj, sada za život i obitelj, i dugogodišnji predsjednik toga vijeća, tada krčki biskup, sada u miru, je li, monsignor Walter Župan. Došli smo zapravo do toga da bi trebao biti nacionalni susret i mi smo već to negdje 2010. pokrenuli da se organizira prvi nacionalni susret. No onda je došla vijest da je Papa Benedikt XVI zapravo to okupljanje, taj susret obitelj uzeo i kao glavni razlog svoga dolaska, svoj apostolski pohod
Republici Hrvatskoj, tako da se evo to spojilo. Kasnije su još bile ona događanja s mladima i ono u kazalištu, ali evo ovo središnje događanje, sjećamo se na hipodromu u lipnju 2011. Evo koliko je to bilo ono velebno događanje i značajno evo, za sve nas obitelji. Jasno da nakon toga prvoga trebalo je krenuti i dalje. Tako da su onda uslijedila je Rijeka i evo sada će biti tako. Split i Solin. Uz taj prvi nacionalni susret povezana je zavjetna spomen svijeća. Što ona simbolizira? Pa evo, zavjetna spomen svijeća željelo se je u organizacijskom odboru koji je zadužen za sadržaje da postoji nešto što će nas posjećati, dakle zavjetna ta prva riječ, na onaj zavjet u Ninu i onu Branimirovu godinu, ili 1979. kad se je slavilo 879. gdje se sjećamo onoga gesla koje zapravo ostaje trajno geslo da Hrvatska katolička obitelj dnevno moli i nedjeljom slavi svetu misu. Evo, htjeli smo na to podsjetiti, taj zavjet obnoviti, što je učinjeno u predprogramu, pred euharistijsko slavlje, a da postoji jedan spomen, dakle, koji će na to pokazivati, to je bila ta zavjetna ta svijeća koja je posebno izrađena od različitih elemenata i da nas podsjeća na taj prvi susret. Evo, to je stvarno providonosno. Mislim da je to bio prvi puta da je Papa predsjedao jednom nacionalnom susretu. Obično predsjeda ovim svjetskima. Evo, mi smo imali tu milost i taj blagoslov da imamo njega kao predvoditelja tog našeg prvog nacionalnog susreta. A ona je, ta svijeća je ujedno i zalog da je nosimo sa sebom na iduće susrete. Dakle, u svijeću postoji i hrasto svijećnjak i kutija za transport, sve što je to napravljeno. Ona se između susreta čuva u Mariji Bistrici, u našem nacionalnom marijanskom svetištu, a u godini održavanja susreta, što je evo sada napravljeno za svijećnicu, prenese se u katedralu biskupije domaćina, jedan svećani način, evo da podsjeća na tu poveznicu i nadamo se da će dugo trajati. A usporedno je bila poklonjena i manja svijeća kao dar Papu Benediktu XVI. Jedna ovakva knjižica, evo je, napravljene su nekoliko, ali jedna je išla u toj kutiji u kojoj onda na dvojezično, na hrvatskom i na italijanskom, obrazložen smisao, elementi koji su u svijeću bili uključeni od paške čipke do raznih drugih elemenata, voska od prirodnog sača i tako. Od tada se obiteljski pastoral crkve u Hrvatskoj odvija u trogodišnjim ciklusima. O čemu se zapravo radi? Pa, jasno da jedno takvo veliko događanje onako bude u tom momentu nešto vrlo nadahnjujuće i nešto što te neko vrijeme nosi, ali to se vremenom prođe kako dolaze, život nosi svoje. Ali tako da smo željeli, kad smo razgovarali na sjednicama Vijeća za život i obitelj sa povjerenicima nadbiskupijskim, biskupijskim za pastoral braka i obitelji, da nije dovoljno samo jedno događanje koje će se s vremena na vrijeme organizirati, evo, podignuti malo emocije, osjetit ćemo se ugodno, bit će nam lijepo što smo zajedno, nego se želio stvoriti jedan sustav, jedan sustavni pristup obiteljskom pastoralu i išlo se onda zatim, činilo se logično da to bude u jednom trogodišnjem ciklusu, tako da ciklus počinje nacionalnim studijskim danom za djelatnike i suradnike u pastoralu braka i obitelji, dakle oni prvi nagovorniji koji su u biskupijama zaduženi za provođenje toga pastorala. Obradi se jedna tema na tom prvom studijskim danima. Recimo, prvi ciklus je imao temu od teologije tijela do evanđelja života, a sada ovaj koji završava susretom u Solinu ima nosivu temu očinstvo i majčinstvo, dva lica roditeljskog poslanja. E sad, kako su teme tako dvostruke, onda se uz prvu pastoralnu godinu, nakon studijskog dana, obrađuje se jedan dio teme u biskupijama, u župama, organiziraju se biskupijski susreti, razna događanja i pokušavam uvijek evo prirediti jedan materijal koji bi onda bio iskoristiv, tako da u kontekstu ovog ciklusa prva pastoralna godina 2016. 2017. bila je posvećena i veći naglasak stavljen na očinstvo, a sada 2017. 2018. na majčinstvo. Pa evo i samim tim što idemo u Gospino svetište, prasvetište Gospe na otoku, pa je nekako i to bila ta poveznica. Da, ovdje imate te materijale. Eto, pa možda da ih ukratko predstavite i da nam kažete što ste u biti htjeli njima poručiti i kako se onda obitelji pripremaju. Pa evo,
ovakav materijal, ali prvo je nastao ovaj za očeve, nekako prepoznavajući i krizu očinstva, a evo bilo je i providonosno da je za Zagrebačku nadbiskupiju bila proglašena godina Svetoga Josipa, evo upravo završena sa njegovim blagdanom 19. ožujka. Tako da se išlo na priređivanje jednog materijala koji ima četiri glavne sastavnice. Ima jednu molitvu oca, koju evo neki očevi drže. Shvatili su da nije dovoljno samo u novčaniku, jer ne ga rijeđe uzimaju, nego uz mobite. Onda su tu smjernice za ispit savjesti očeva. To je jedan materijal koji je evo na... To je recimo plod svjetskog susreta obitelji u Filadelfiji 2015. godine. Kada smo evo saznali da postoji jedan takav uradak jedne američke organizacije, Knights of Columbus, vitezovi, Kolumbovi vitezovi, gdje su baš muškarci uključeni. I jako je bilo dojmljivo vidjeti kako su oni zapravo te smjernice za ispis savjesti. Da čovjek, muškarac, otac se propita kakav sam ja to muž i otac. To smo onda evo u njihovo odobrenje preveli, malo ipak modificirali za naše ipak kulturno okružje. I pokazalo se vrlo dobro, osobito u jakim crkvenim razdobljima, u Došašću i Korizmi, kad su evo ispovjedi nešto češće. A onda sam materijal ima svoju jednu strukturu, 10 kateheza, koji imaju jedan svoj niz, dobro je da se obrade u cijelosti. Od prve, Bog izvor očinstva, do zadnje, svetost, cilj očinstva. Pa onda između još dosta toga, da sad ne ulazimo u tolike detalje, sve evo dostupno i na mrežnim stranicama Ureda za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije, isto tako i na stranicama susreta u Splitu i u Solinu, a svjesni da provoditelji isto trebaju dobiti pomoć, napravljene su onda i upute za voditelje gdje se može te kateheze, postoji korisni sadržaj, recimo ovdje je i pobudnica Ivana Pavla II. Otkupiteljev čuvar u Svetom Josipu kao jedna pripomoć. A na istom tragu, po istom konceptu, napravljena je onda i ova za majke. Dakle, čak su i te kataheze paralelno posložene. Dakle, imate recimo Bog izvor očinstva i druge strane Bog izvor majčinstva. Pa evo, preporuka je da se rade i usporedo tamo gdje je moguće u župi organizirati da ima dvije dvorane, recimo, pa nešto krene zajednički. Već smo evo i mi isprobavali to, majke i očevi zajedno. Djecu negdje treba ipak da se o njima pobrine animatori mladih ili netko koji je već u katoličkom vrtiću, ako je to moguće. I onda lijepo jedan paralelni rad, krene se zajedno, malo se razdvoji, muška skupina prođe svoje, žena svoje, onda opet zajedno dijalog između supružnika, dijalog između skupina i evo prekrasni su plodovi. A za one koji propuste, prošle godine išao serijal emisija na Radio Mariji, prve srijede u mjesecu vezano za materijal izazov očinstva, a sada je isto tako serijal emisija, dakle, koje na radijski način obrađuju kateheze vezano za materijal izazov majčinstva, prve srijede u mjesecu na Radio Mariji i druge srijede u mjesecu na Hrvatskom katoličkom radiju. Osim Marije i Josipa, ovozemaljskih Isusovih roditelja, postoje li primjeri bračnih parova koje bi supružnicima i djeci mogli biti poticaj za sveto življenje u braku i obitelji? Hvala vam na tom pitanju. Pa evo, u ovom materijalu jasno i po naslovnicama se vidi da je sveta obitelj u prvome planu. I jasno da su oni najizvrsniji uzor. Ali neki će ih možda gledati kao ovozemaljski nedostižan uzor. Jasno, trebamo težiti savršenstvu i na to smo pozvani. Zato i ove zadnje kateheze jesu, cilj je svetost. Naša osobna, kao muža, kao oca, supruge, majke, djece, svi zajedno da dođemo u nebo. Ali evo, crkva u posljednje vrijeme stavlja nam naglasak, jer do 2001. govorili smo o svetim bračnim parovima, ne znam, Akvila i Priscila, mogli bi ih takvih nabrojati, ali oni nisu bili kod prostupa kanonizacije. Tako da evo, tek 2001. Papa Ivan Pavao II. Proglašava prve supružnike blaženim, to su supružnici Quattrochi iz Italije, a onda 2008. i roditelje Svete Male Terezije, supružnike Martan, koji onda evo 2015. 19. listopada postaju i prvi sveti bračni par u Katoličkoj crkvi koji nam se stavlja na uzor. I jedni i drugi su, mogli bi reći, iz 19. stoljeća, ali isto tako puno od njih možemo naučiti i ostavili su nam i u svojim pismima i u svome životu. Recimo što je rečeno na proglašenju,
supružnika Marta. Nisu oni sveti zato što su imali svetu kćer. Hoću reći veliku naučiteljicu crkve, svetu malu Tereziju, nego zato što su živjeli svetim životom. Dakle, svoj redoviti život živjeli su na izvanredan način. A za one koji kažu, a imamo li mi nešto modernije, nešto u ovom našem vremenu, evo još je nekoliko, kad sam malo ispitivao, još je nekoliko kauza u tijeku iz Italije, Španjolske, pa čak i jedan iz Malte, jedan bračni par iz Ruande koji su mučenici. A imamo jedan, mogli bi reći skoro pa naš, imamo blaženog Karla Austrijskog, čiji spomendan slavimo 21. listopada, ali to nije ni njegov dan rođenja, ni njegov dan smrti. To je dan njegovog vjenčanja za suprugu Zitu, koja je isto službenica Božja, pa možda ćemo evo dočekati i jedan takav sveti, odnosno blaženi, pa onda i sveti bračni par. Kako su vaše iskustva sa susretima obitelji? Evo, bilo kod nas, bilo u svijetu. Prekrasna. Stvarno prekrasna i to smo uvijek išli suprug i ja zajedno. Nekad su išla sva djeca s nama, nekad kako je ko mogao. Ali to je onako jedna ljepota u kojoj doživite crkvu katoličku kao sveopću crkvu. I jedno jedinstvo u istom sustavu vrijednosti, u istim stremljenjima, istim vjerovanjima. I nekako se osjećate onda kao riba u vodi, ono, nekako u svom jatu koje leti prema nekom cilju. I to je jedno stvarno prekrasno iskustvo. A s druge strane, stvarno upoznamo ljude, ono, dakle, ne ono samo da smo tu sad kao dio jednog velikog jata, nego među tim ljudima uvijek bude puno naših prijatelja, poznanika, rodbine, kumova, nekih iz crkvenih zajednica koje godinama nismo vidjeli, nekima koji smo držali zaručničke vikende, zaručničke tečajeve, tako da puno njih su i suradnici obiteljskog pastorala, pa onda razmjena iskustava, onda ovako obiteljskih situacija, križeva i teškoća s kojima se nosimo u vlastitim brakovima i odgoju vlastite djece. Tako da meni je to stvarno jedno prekrasno iskustvo. A svjetski susreti, bili smo u Milanu prije 5-6 godina i sad idemo ovo ljeto u Irsku. Svjetski susreti uvijek imaju prije i međunarodni kongres, koji je uvijek interdisciplinaran na određenu temu. Recimo ovaj u Milanu koji je bio, meni je i profesionalno puno pomogao, jer ja sam viši predavač poduzetništva, a tamo je tema bila obitelj, rad i slavljenje. Kako napraviti ravnotežu posla i obitelji. I to je 4 dana trajao kongres. Predavači su bili profesori s vrhunskih katoličkih sveučilišta iz cijelog svijeta. Ono, problem je obrađen interdisciplinarno, ne samo teološki, nego antropološki, sociološki, psihološki, zakonodavno, ekonomski, do okruglih stolova, radionica. Splitsko-makarska nadbiskupija bit će domaćin 3. nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji 15. i 16. rujna. Pitali smo kako teku pripreme i kako se prijaviti za taj susret. Ordinarijat je imenovao odbore, podijelili smo zadatke, svatko je preuzeo svoje obveze, tako da 15. i 16. rujna ove godine u Splitu i Solinu svi vjernici hrvatskih katoličkih obitelji koji žele doći imat će puno gostoprimstvo, imat će vrijeme i razgledati, vidjeti, vratiti se s jednim iskustvom drukčijim. Dakle, mislim da pripreme idu sasvim u redu, jer svi smo dobili svoje zadatke i svatko se zna tko što radi, vjernici su upoznati s tim, prijavili su ili već prijavljuju svoje sobe, odnosno kuće, domove za primit prijatelje i drage ljude sa svih strana Hrvatske, tako da s te strane nadamo se neće biti problema. S druge strane, već ovaj tjedan stižu plakati, letci, imamo telefona koji se vjernici, odnosno župljani ili župnici mogu prijaviti, e-mail isto tako, adresa, tako da je nekako za sada sve na svome mjestu i sve teče po planu. A kako se pripremaju u našoj
Varaždinskoj biskupiji. Kao povjerenik za pastoral braka i obitelji u našoj Varaždinskoj biskupiji pozivam obitelji da se u što većem broju odazovu na ovaj treći nacionalni susret Hrvatske katoličke obitelji koji će biti sredinom rujna u Solinu. Osobito pozivam sve svoje suradnike u obiteljskom pastoralu i članove zajednice bračnih susreta da se odazovu tome. Znam da je to vrijeme kada se ide i na Bistricu i u Ludbreg, ali vjerujem da će biti dovoljno interesa da mi našu biskupiju predstavimo i na tom nacionalnom susretu. A prijavit će se moći, konkretne informacije će uskoro biti objavljene i na web stranici, moći se prijaviti u obiteljskom centru naše Varaždinske biskupije. Dakle, sve obitelji su dobro došle. Svakako, svakako. Po mogućnosti sa djecom, premda već tu će i škola početi, ali to je preko vikenda, pa mislim da neće biti problem da se u što većem broju odazovu. Treći po redu susret hrvatskih katoličkih obitelji nakon Zagreba i Rijeke održat će se u Splitu i Solinu. Koji je cilj takvih susreta? Pa živimo u vremenu u kojem se obitelj često osjeća kao ostavljena, da se sama nosi sa svojim poteškoćama i problemima, a ovim susretima obitelji mi obiteljima pokušavamo reći da nisu same, da se s istim situacijama s kojima se i pojedina obitelj muči i nosi, nose i druge obitelji. Naravno, želimo i reći da ih crkva podržava. Želimo omogućiti da se obitelji susretnu. Naravno, sama priprava prema susretu je također ono što je važno, tako da su samo ovi susreti kruna onog rada s obiteljima, pastorala obiteljskog koji bi se trebao događati prije toga i koji je na neki način priprava, da bi onda obitelji kad se nađu, kad se susretnu, mogle osnažene i ohrabrene, ispunjene i milošću, ali i zajedništvom koje dožive na tom susretu, se vratiti u svoju stvarnost, u svoju svakodnevicu i u njoj nastaviti živjeti svoj kršćanski život, ako je moguće još na jedan kvalitetniji i zauzetiji način, pomažući prije svega sebi, a kad sebi pomognu, onda pomažući i drugima. Ovaj susret bi se trebao dogoditi pod jednim zanimljivim geslom koje zapravo govori i o tom što mi želimo sa ovim susretom konkretno u Splitu, a to je geslo obitelj, izvor života i radosti. Evo, mi želimo doista našim obiteljima da dođu na ovaj susret, da se osjete kao izvorišta života, ali i radosti. Evo, puno se govori o tom kako je danas obitelj u krizi, govori se o različitim poteškoćama i problemima s kojima se obitelj suočava i to se doista događa, ali se premalo govori o onom pozitivnom. Evo, mi želimo doista progovoriti o onom pozitivnom, o obitelji kao izvorištu života i radosti i zato pozivam sve obitelji katoličke Hrvatske i u Hrvatskoj i izvan Hrvatske da dođu na taj susret, da se susretnu s drugim obiteljima, da osjete se doista kao izvorišta života i radosti, da onda tu radost i taj život prenesu one sredine iz kojih dolaze i u koje će se nakon ovog susreta vratiti. S ovim riječima opraštamo se od vas, poštovani gledatelji. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!